Stručnjaci iz različitih grana medicine sudjeluju na skupu o bolesti koja predstavlja veliki javnozdravstveni problem od kojeg pati veliki broj ljudi, dubokoj venskoj trombozi, odnosno zgrušavanju krvi u dubokim venama udova. To je treća vaskularna bolest koja uzrokuje, ako ćete gledati Dubrovnik po nekim statistikama, svaki dan u našoj županiji jedan odvoli duboke venske tromboze, a svakih desetak dana jedan umre. Upravo s ciljem smanjenja dramatičnih brojki organizirani su dani tromboze. Skup je interdisciplinarni, dakle mnogi liječnici različitih struka koji se bave tim područjem su ovdje, radiolozi, kirurzi, internisti, dermatolozi, i za njih su organizirane i posebne radionice. Doktor Brkljačić sudjelovao je na ultrazvučnoj radionici pokazujući kolegama na koji se način vrši pregled vena te kako se postavlja dijagnoza. Ako postoji stvarno tromboza dubokih vena, ona se mora liječiti, postoje točno određeni algoritmi kako se to radi i kojim lijekovima, i to je vrlo ozbiljno stanje jer zapravo pacijentu prijeti plućna embolija, dakle može doći do ozbiljnih komplikacija koje ugrožavaju život. Osim ultrazvuka za otkrivanje venske tromboze, na skupu su se mogli vršiti i nešto drugačiji pregledi. Sad ćemo staviti rudeću žutu mašetu na ruku. Može staviti dole. Onda uzmemo rumenu mašetu, left ankle, stavimo ovdje. Znači, na left ankle, ovako, samo zavrtimo. I onda še uzmemo, znači, zeleno manšeto, right ankle, i stavimo isto to gore na desni lešan. Sad moramo da rečemo pacijentu da se umiri, da ne priča među samo mjerenja, i sad samo stisnemo tipku start za početak. Ovako izgleda mjerenje gležanskog indeksa koji traje samo minutu, a otkriva ima li pacijent simptoma periferno-arterijske bolesti. Od pacijenata koji imaju periferno-arterijsku bolest, samo jedna trećina kaže neke simptome, neke klaudikacijske razdalje. Ali dve trećine ne kaže nikakvih simptoma, zato bi to po guidelines ih trebali izmjeriti svi pacijenti koji su stariji nad 50 godina. Specifično skupa krije se i u nešto drugačije organizacije u odnosu na protekle godine. Mi smo ovdje pokušali skupiti svih njih na jedno mjesto i okrenuti se prema pacijentu, da ne raspravljamo o nekim segmentima problema pacijenta, nego o stvarnom pacijentu. Jer kad pacijent dobije duboku vensku trombozu, to zna biti katastrofa. On je pun pitanja, sumnje i strahova. Tromboza je donedavno bila zanemareno područje medicine, no ljudi su sve svjesni svih opasnosti i rizika, a naglasimo kako se pregled svakako preporučuje pušačima i dijabetičarima. Evo ga, ovo je tibialis posterior.